Slušanje ove godine nije izostala od našeg premijera Andreja Plenkovića, a dobrodošlicu po prvi puta na prostor Banjaka želimo Ivici Dačiću, zamjeniku premijera Vlade Republike Srbije i ministru vanjskih poslova, koji je danas u dobrom društvu ministra Tomislava Žigmanova i ministrice Tanje Miščević. I posebno zbog toga što smo vidjeli da se pod tim teretom lako izgubi osjećaj za svoje i za dostojanstvo drugoga onoga koji vam je najbliži. Također mi smo mogli znati da ćemo nakon 3 decenije mi predstavnici Srba iz Hrvatske i predstavnici Hrvata iz Srbije podizati ili crtati zlatni most između dvije države i dva naroda. Nismo znali, ali radimo to kao da smo od uvijek znali i kao da nam najbolji od naših predstavnika, bolje reći predaka, šapću kako i zašto to trebamo činiti. Naše ratu u Europi nakon drugog svjetskog rata. Ali ne i stabilan most političkog mira i političke suradnje između Hrvatske i Srbije. Prihvaćamo se toga posla u okolnostima i pod prijetnjama drugog, posebno u tim okolnostima. To znači da treba isto malom ćirilicom čiji su tvorci i Srpskog narodnog veća, gospodine Pupovac, predsjedniče Vlade gospodine Plenkoviću, vaše svetosti, kolege ministri, da sam ovdje bio na njegovom ustoličenju na funkciju mitropolita, na mjesto mitropolita, pitao sam je koje godine, pošto je to kod mene dosta problematično, dugo traje taj moj mandat, ali 2014. je to bilo. Upravo ovdje na ovom mjestu smo govorili o potrebi da iznađemo zajedničke interese, da služimo miru i interesima naših naroda koliko god možemo. Ne moram da trošim reči, iako se od ovog današnjeg prijema, ja mislim, mnogo očekujem. Jer je napravljena takva atmosfera, da su i očekivanja podignute u smislu onoga što ću slediti nakon toga. Ja želim da vam zato kažem da su najbolji odnosi Srbije i Hrvatske prvenstvo u interesu naših dva naroda, ali i čitavog regiona. I moje prisustvo danas ovdje, osim naše brige o Srbima u Hrvatskoj, predstavlja i snažnu poruku o potrebi razgovora i redefinisanja trenutnih odnosa Beograda i Zagreba. Mi ne mislimo isto o mnogim pitanjima, ali moramo da razgovaramo i dogovaramo se. I zato smo i danas ovdje na predlog predsjednika Aleksandra Vučića, koji je zadužio mog novog kolegu Tomislava Žigmanova da zajedno sa Miloradom Pupovcem uz potpisivanje ovog njihovog sporazuma o saradnji nađemo adekvatne povode za integracije u Poslovnije, na čemu joj upućujemo iskreno čestitke. Pojedinačni napredak naših suseda bi trebalo da se posmatra kao naš zajednički uspjeh. Kategorija kao i mržnja.
A naravno ono što ostaje i interesi, mislim da imamo puno zajedničkih interesa i bez obzira u kom vremenu živimo i bez obzira šta je bilo pre nekoliko vekova ili pre 10 godina ili pre 30 godina, mi moramo da sagledamo deo pitanja koje se odnosi na prošlost i deo pitanja koje se odnosi na sadašnjost i budućnost. Zato je moja poruka danas ovde, osim podrške i poruke za Vajni dan, jeste da probamo da pronađemo zajednički interes čak i onda kada ne mislimo isto. Zato vas pozdravljam sve i naravno uz hrišćanski praznik, kao što to dolikuje, mada vi ste, znate kako ja sam, kada je Zoran Milanović bio u poseti kao premijer Srbije, ja sam tada bio premijer. Ja sam tada rekao na konferenciji za štampu, znate, kad bi neko sada sa strane gledao Ivica Dačić i Zoran Milanović, da ne poznaje nikoga, ja bih mogao tako lako da kaže ko je Hrvat pre sebe. Obično se Vajni dan i Božić provode u društvu najmilijih. Ne verujem da smo mi najmiliji jedni drugima. Ali tu smo gde smo. I moramo da živimo zajedno. Ako već živimo zajedno, onda je nas za red da živimo u miru. Zato svima čestitam novu godinu i Hristos se rodi. Božića je vrijeme kada se okrećemo onim temeljnim vrijednostima koje nas čine ljudima, koje nas čine kršćanima, koje okupljaju obitelj, koji su trenuci za svojevrsnu pauzu, refleksiju, introspekciju, za činjenje dobra i za promišljanje kako da svi zajedno budemo bolji. I zato mi je drago da još jednu godinu imam prigodu kao predsjednik Hrvatske vlade ponovo biti sa vama na ovom okupljanju na pravoslavni Vajni. Činimo civilizacijske iskorake i da iznad svega dajemo svoj generacijski doprinos pomirbi. Pomirbi kao temeljne vrijednosti u razdoblju u kojem većina nas živi, osim onih najmlađih među nama, da to je teško razdoblje u kojem je Hrvatska bila žrtva agresije Miloševićevog režima, to svi itekako dobro osjećamo i znamo, i ta činjenica živi s nama. Živi s obiteljima nestalih, živi s obiteljima onih koji su poginuli, sa vojnicima, braniteljima, sa civilima. I to nasljeđe je teško. Ono realno opterećuje odnose Hrvatske i Srbije, jedna je činjenica s kojom svi zajedno moramo upravljati na način da unaprjeđujemo naše odnose, ali da se oni temelje prije svega na istini i stvarnim koracima i isprika i pomena. Ukrajinski narod i poslali poruke solidarnosti. Ne samo retoričke, nego i konkretne podrške, to ćemo činiti i dalje. Jer smatramo da činimo dobro i iskreno. Cijeli naš život su odabrani, izbori. U ovom trenutku ovaj odabir koji smo imali bio je više nego jasan, utemeljen na istini i utemeljen na vrijednostima na kojima počiva cijeli naš sustav. Pravoslavne vjeroispovijesti, od srca čestitam Božić, mir Božji i Hristos se rodi. Hristos se rodi. Gospodi Isu, Hriste Bože naš, premilosrdan ti nam,
Bog je ovaj hleb i vino, svak duhom tvojim svetim svak da sada i uvek i u vekove vekova. Amin.